Zemljište na Nuncijati braniteljima je dodijeljeno još 2009. no do danas ga oni nisu dobili na korištenje, već im se to obećanje iznova daje iz godine u godinu. Prema informacijama iz gradske uprave, cilj je prvo napraviti novu pristupnu cestu za naselje, a potom i službeno dodijeliti zemljište. A kad će krenuti radovi na cesti, još se ne zna. U srpnju ove godine u Velikoj vijećnici grada Dubrovnika održano je javno izlaganje o prijedlogu urbanističkog plana uređenja naselja Nuncijata. Tada je predstavljena i studija procjene utjecaja na dobra svjetske baštine. Novi cestovni pristup naselju dodan je u GUP-u studenome prošle godine, a iz gradske uprave u više su navrata obećavali realizaciju ceste. Vjerujemo da bi negdje do ovog ljeta trebali napraviti tu izmjenu kako bi onda mogli ishodovati građevinsku dozvolu za izgradnju te nove ceste, ulazne ceste na Nuncijatu. A po mom promišljanju, prvo treba napraviti glavni projekt, mi smo započeli sa navedenim procesima. Za dobi građevinsku dozvolu teško ćemo je dobiti prije negdje listopada ove godine, odnosno 2020. godine, tako da je realno početak radova negdje krajem 2020. ili početak 2021. Gradonačelnik je govorio u 12. mjesecu da očekuje da bi radovi mogli već početi krajem ove godine, početkom sljedeće. Je li to realno očekivati? Pa to bi mogli biti realni termini. Naravno da će sad to uveliko ovisiti o sredstvima u proračunu, koja znamo u zadnje vrijeme se proračun jako loše puni uslijed ove situacije s COVID-om. Isto tako obećavala se i dodjela zemljišta. Sljedeći korak je Nuncijata i sa Nuncijatom, kad riješimo i taj problem, onda ćemo u potpunosti moći reći da smo se iskupili svima onima za koje to nismo pravo osigurali u posljednjih 20 i nešto godina. U idućoj godini možemo reći da ćemo početi sa dodjelom zemljišta braniteljima na Nuncijati. Vjerujem da je u nadolazećem periodu dolazi vrijeme kada ćemo riješiti pitanje branitelja na Nuncijati, zato je urbanistički u potpunosti potrebno riješiti sve one probleme koje ima. Kada smo krajem kolovoza radili prilog na ovu temu, iz gradske uprave odgovorili su nam sljedeće. Grad Dubrovnik je pri kraju izrade HIE, studije utjecaja na kulturnu baštinu, što je bio preduvjet za realizaciju projekta Nuncijata. Očekuje se kako će ista biti predana Ministarstvu kulture u rujnu mjesecu, koje će je potom poslati na suglasnost UNESCO-u. S obzirom na to da je već prošla i sredina listopada, uputili smo upit gradskoj upravi. Zanimalo nas je je li izrađena HIA, je li poslana ministarstvu, ali i kad se može očekivati usvajanje UPU-a na gradskom vijeću, te kad će branitelji konačno dobiti obećano zemljište. Evo i odgovora koji smo zaprimili. Grad Dubrovnik je 12. listopada 2020. zaprimio suglasnost ministarstva na konačni prijedlog UPU-a za branitelje na Nuncijati. Temeljem navedene suglasnosti, integralni dokumenat HIE na engleskom jeziku je pri završetku i tijekom sljedećeg tjedna dostavit će se Ministarstvu kulture i medija na pregled, a koji će potom istu uputiti Centru za svjetsku baštinu u Parizu. Nakon ishođenja pozitivnog mišljenja Centra za svjetsku baštinu, stvorit će se preduvjeti za ishođenje potrebnih akata za gradnju pristupne prometnice te za usvajanje UPU-a na gradskom vijeću. Kad će započeti radovi na izgradnji ceste, a kad će se zemljište i službeno dodijeliti braniteljima, još nije poznato. Upit smo poslali i Ministarstvu kulture i medija, do zaključenja priloga odgovor nismo dobili. O svemu smo ranije pitali bivšeg gradonačelnika koji je također obećavao dodjelu zemljišta nije priveo kraju. Rekao je kako je sve bilo zapelo na Ministarstvu kulture, a spominjao je i brojku od oko 60 branitelja koji čekaju na zbrinjavanje. Za pretpostaviti je kako će dio njih svoj dom pronaći u Mokošici u stanovima koji se za njih grade, dok drugi dio i dalje čeka svoje zemljište obećano prije 11 godina. Ukupno su na Nuncijati planirane 54 stambene jedinice, od kojih je 36 samostojećih i 18 dvojnih građevina. Gradnja je isključivo stambena, planirani su i javni sadržaj, kao što je vrtić, škola i trgovački objekt u središtu naselja u blizini crkvice. Gradnjom nove pristupne ceste, ona postojeća bi postala pješačka zona, a iz gradske uprave najavili su i gradnju pothodnika na tom dijelu kako bi pješaci mogli sigurno prelaziti prometnicu, kad nije poznato. Dakle, čeka se HIA, odobrenje UNESCO-a, a potom i cjelokupna dokumentacija uključujući i glavni projekt. Unatoč najavama nije izgledno da će cesta biti izgrađena u sljedećih nekoliko mjeseci, a čini se kako će branitelji na svoju zemlju morati još pričekati.